Kara! Znači danas će mi reći svojih top 5 najjačih igrača hrvatske reprezentacije all time. 5. All time. 5. All time. Mislim, ja nisam neki deda, moram reći neke koji su sad igraju ili prije 10 godina. Ok. To neki period. 1, Modrić, Milan, Real, najjači igrač ikada. Dobro. Drugo mjesto, znaš kaj, volim Mandžukića. Mandžukića. Mandžukić je drugi najbolji igrač hrvatske reprezentacije ikad. Ne govorimo najbolji, ali meni najdraži. Ok. Treći, Rakitić. Naj-underrated midfielder ikada. Jedino kaj je krivi klub izabrao, to mi je žao. Barca, puta Barca. 4. mjesto, Brozović, Velika Gorica. Velika Gorica, najbolji grad u Hrvatskoj, Gorički Riza. nogomet hotspot. 5. mjesto, Kovačić. Ne, sorry. Guardiol. Reci nam kako je Kara odradio.